Srdačno vas pozdravljam u ime Hrvatskog katoličkog društva prosvjetnih djelatnika koji je organizator tribine i ovo je naša redovita mjesečna tribina na kojoj danas imamo nekoliko gostiju, okrugli stol na temu Stop neprimjerenoj lektiri. O tom problemu koji se zapravo nekako sklanja ispred očiju javnosti, danas će govoriti gospodin Ivan Reiner, profesor s Katoličkog sveučilišta, gospođa Marija Plavotić u ime udruge Ruka, koja se bavi zaštitom djece od pedofilije. Zatim gospođa Ana Marija Marković iz Citizen Go Hrvatska, koju ste vjerojatno upoznali barem po imenu i prezimenu, jer ste dobivali peticije, potpisivanje peticija vam je ponuđeno preko te organizacije. I svima već poznata Kristina Pavlović u ime udruge Grozd, glas roditelja za djecu. I sad, evo, nakon ovog uvodnog predstavljanja, još jednom mogu reći da je zapravo tema, čini se, vrlo nelagodna, jer ljudi ne žele slušati o tome i zato hvala vama koji ste došli ovdje. Jer je problem veliki i ozbiljan. Vjerojatno, ovo što mi danas govorimo i činimo izgleda kao borba protiv vjetrenjača i ova bitka koju neke udruge, pojedinci vode već nekoliko godina vezano za kurikul hrvatskog jezika i za lektiru, u koju se nameću neprimjereni sadržaji, a ako je nešto neprimjereno, onda znamo da nije niti stručno, ani znanstveno. To su, recimo, sadržaji koji su i zakonom zabranjeni, pedofilski, pornografski, sadržaji koji su psihološki vrlo opasni za mladog čovjeka koji tek formira svoje nazore, kao što su besmisao života, mrak, crnilo, prikazivanje ljudi kao životinja koje se povode svojim nagonima bez nekog svjetla, ideala i visine koje će im podići oči i pogled privući na nešto drugo. Tu su likovi i junaci s kojima bi se oni trebali suobličiti, odnosno poistovjetiti čitanjem, koji su buntovnici, izgubljeni, bez nekakvih moralnih načela, u jednom svijetu besmislenom i zatvorenom, gdje su samoubojstva vrlo česta. Pa u jednoj od tih knjiga, recimo, imate 8 samoubojstava o kojem jedan srednjoškolac mora čitajući zapravo razmišljati i poruke koje pri tome mora primati. Pa onda jedna od tih, sjećam se, jedno od tih samoubojstva je vješanjem gdje on kaže kako je taj čovjek koji se objesio izgledao crvenu licu, plavog jezika, ali na neki čudan način prekrasan. To su poruke koje su vrlo, vrlo opasne. I neka nitko ne govori o kontekstu. Kontekst je takav, znači da takva poruka ide duboko u podsvijest mladog čovjeka. Mi ne smijemo zaboraviti da je književnost umjetnost, umjetnost riječi koja upravo zato što koristi snagu izražavanja, da
dočara emocije, osjećaje, raspoloženja može djelovati na te stupove nesvjesnoga i podsvjesnoga u nama, koji kad se pokrenu, čovjek može izgubiti kontrolu. I dakle, to je vrlo, vrlo opasna literatura. A ušla je na popis preporučene izborne lektire za srednje škole. E sad, ovo zbilja može izgledati kao borba s vjetrenjačama, ali da Don Quihot nije bio takav kakav jest, ne bi ušao u književnost i ne bi bio tako simpatičan, iako izgleda luckast. Ali kod njega vlada jedna duboka logika koju je ovaj svijet zaboravio. Jer ovaj svijet zaboravlja dušu. Odakle sve počinje. I zapravo, Cervantesov suvremenik, Shakespeare, pokazuje kako izgleda taj svijet bez duše. Sve ima tu svoju logiku. Mi smo je danas zaboravili. Književnost je zapravo uvijek služila za pripremu djece i mladi na život. Ona mi prenosila smisao, vrijednosti, nekakav red koji vlada u svemiru. Prenosila im istine o ljudskoj naravi, o lutanjima i o putovima traženja sreće i zadovoljstva, ispunjenog života. Danas čini se da je književnost prestala i sama to tražiti. Ne, nije prestala, nego se nama nameću djela onih ljudi koji su prestali to tražiti. Ali ima puno onih koji traže i koji nalaze. I zato djeci treba dati i mladima zdravu literaturu, a ne patološke tipove i obrasce ljudi, junaka, ponašanja s kojima bi se trebali identificirati. I tako, dakle, danas onda književnost, umjesto da odgaja, da liječi i da osvjetljava ljudsku dušu, što je činila kroz cijelu povijest, jer je glavni temelj cijele, odnosno svake vrijedne književnosti, ljudska duša. Pa se zato u Ilijadi spominje 190 puta, a u noveli Crni mačak na 7 stranica se spominje 8 puta. I nema velikog književnog djela da je ne spominje, odnosno da se ne osjeća na dušu i na sudbinu. I to su teme o kojima velika književnost piše. I to su teme o kojima bi trebali naši učenici čitati i razmišljati. Dakle, vrijeme koje izgubi osjećaj za takva pitanja i za takve sadržaje iscrpljuje se u formi, u teoriji, u metodici, u povijesnim činjenicama s kojima djeca ne znaju što će. I to je tragika našeg trenutka i o tome zaista treba javno i otvoreno govoriti. I na to se nema tko što ljutiti. To je nešto što nam može samo pomoći. Dakle, malo sam pogledala udžbenike za hrvatski, nove, pa onda imate naslove umjetnost kao postupak. Ili imate da je umjetnost, odnosno književnost, samo svrhovita. Pa ako je samo svrhovita, što uopće pričamo o njoj? Dakle, ali to vam je znak zapravo kamo se krenulo. Ili jedan citat iz jednog od tih udžbenika kaže: draži mi je besmisao pisanja poezije nego besmisao bez pisanja poezije. Dakle, što se nudi? Besmisao ovako ili onako? Pa čemu ćemo onda poeziju uopće čitati i zašto je proučavati? I zašto književnost proučavati? Treba je proučavati, jer ona je zaista nezamjenjiva. Ona donosi one istine koje vam nijedno drugo ljudsko spoznanje ne može donijeti, jer književnost donosi dušu i duh čovjeka i izrcali povijest duha čovječanstva. Ona govori o ljudskoj naravi, o tome što je čovjek i koji mu je smisao. Dakle, postavlja temeljna pitanja.
Evo sad, ovo je za uvod, pa ćemo krenuti dalje. Gospodin Ivan Reiner će se osvrnuti malo na literaturu koja je dakle, došla u popis preporučene izborne lektire na način da se struka, evo, nije mogla dogovoriti i onda su pitali, iz ministarstva su poslali ankete, dakle, pitali su nastavnike i knjižničare što oni preporučuju. Mislim, svakom je jasno da u struci postoji isto hijerarhija i da je netko stručan na jednoj razini. Knjižničari i nastavnici hrvatskog jezika nisu stručni u tom smislu da mogu odrediti kanone hrvatskog jezika i književnosti u nastavi i u lektiri. Jer jednostavno ne mogu sve pratiti. Oni imaju svoj posao, to je posao nekoga drugoga. Evo, ja se ispričavam i dajem riječ gospodinu Ivanu. Dobar večer i hvala na pozivu. Bit ću otvoren. Sinoć, točnije noćas, kad sam završavao pripremu za današnju tribinu, stao sam okružen i srcima i nekim analizama. Po okaziji sam pravnik. Analizama, odnosno usporednim poredbeno pravnih prikaza ustavnih načela, zakona o visokom obrazovanju i školstvu i kaznenog zakona. I ja sam se promislio, a trebao sam pred zoru biti u samostanu, ja sam u bratstvu kojem pripadam trećeg franjevačkog reda, odnosno franjevačkog svjetovnog reda, jedan od blagdana svjetovnog tuna Padovanskog. Ja sam pomislio, pa ti ćeš napraviti ono što svojim studentima si nekoć na pravnom fakultetu, danas na katoličkom sveučilištu. Uporno svake godine, svaki semestar počinjem i na gotovo svakom kolegiju sa istom, sa ponavljanom činjenicom, da je, što je to legalist? Legalist je jedan jako ružan pojam. To je osoba koja poštuje pravo, ispunjenje prava, iznad pravde, iznad pravičnosti, iznad morala, iznad etike. Pa onda im tako usporedim brojne legalističke državne tvorevine 20. stoljeća, poput SSR-a, Trećeg rajha i tome slično. I on, u tom trenutku sam rekao, pa neću napraviti upravo ono što sam na neki način osuđujem svojim riječima. I zaklopio sam privremeno, pa ću vam to na kraju reći, moje stručno mišljenje o pravnom aspektu toga. Cijelog i procesa, kako je to doneseno, i na kraju krajeva i samih tih dijela, njihova legitimitet je upitan. Ponovno sam pročitao te isječke, odnosno dijelove tih, pojedine dijelove knjiga, pogledao sam, detaljno sam gledao u taj popis literature, 241 dijela. Došao sam do zaključka da to nije slučajno. Naime, to ne predstavlja lijepu književnost. To ne predstavlja književnost koja može dovesti do razvoja jedne mlade osobe, u jednu čudorednu, odraslu, zrelu osobu. Profesorica je rekla da to usađuje ideje. Ideje su nešto, mogu biti nešto predivno, a mogu biti nešto vrlo opasno. Kad se usade u osobu koja nema temelj u prethodnom znanju. Gledajući taj popis, čini mi se da nije slučajno stavljen. Čini mi se da nije rezultat čak niti takve proizvoljne, ne bih vidio u čemu utemeljene u pravu, volje otprilike 1500 ljudi koji su se izjasnili, sad govorim u grubo. Jer neko sam primijetio da se, premda razbacani po, dakle, mjestu na kojem se nalaze, dijela sastav prilike u tri, ako grubo govoreći,
bih stavio grupacije. Prva su klasična djela, neka, poprilično rijetka i u pravilu se radi o djelima, evo, primjerice, Ilijade i Odiseje Homerove, koje ja ne mogu, ja sam sjećam kad sam bio prvi razred srednje škole, ili drugi ne mogu sjetiti kad smo to čitali, i nisam razumio, jer nisam imao kontekst znanja tadašnjeg svijeta, helenističkog svijeta, tadašnjih, što je tu, gdje, uopće nismo znali, recimo, ja mislim, niko u razredu, pa gdje se ta Troja nalazila. Mi smo mislili da je to današnja Atena. To je tako. Ali to je najmanji dio. Nakon toga su slijedila djela po ovako jednoj brojčanosti, ali isto nisu pretežita i ne smatram ih ključnima. Djela poput vrijednih pisaca Hrvatske, recimo Krleže Jaralice, Mire Gavrana, poput izvojio sam Šekspira, Balzaka, Orvela, Ivana Andrića, sam malo pomiješao nacionalnosti i tako, ali mislim da sam vam rekao, ajmo reći, sukus koja bi to, dakle, bila, predstavljalo bi u mojem nekom vidu, to je bila jedna, u tom popisu bi trebalo predstavljati jednu konzervativni pogled. Interesantno mi je da ponovno su odabrana ili djela koja nisu razumljiva bez poznavanja konteksta povijesnog, određenog vremena. Orwellova Životinjska farma zasigurno nije razumljiva nekome koja ne poznaje svijet istočnog i zapadnog bloka i željezne zavjese. Mislim da je to nemoguće shvatiti poantu Životinjske farme. Možda je može shvatiti kao priču, ali zasigurno ne kao svrhu Životinjske farme. Ali one su, ili su dakle stavljena djela koja su neshvatljiva, ili su stavljena marginalna djela tih pisaca. To je primjer Mire Gavrana. Ja cijenim u većini njegovih djela, ali stavljena su njegova marginalna djela i djela koja su možda najobskurnija. A onda je jedna velika količina pisaca koju, moram priznati, nisam prethodno nešto puno čitao, poput Ferića, poput Jergovića, i stranih Tomića, Ante Nove Tomića, Novaka, u kojima se vidi jedna izrazita ideološka obojenost, ogorčenost, jedan nihilizam i vidi se da oni ne žive u zbilju, u realitetu, oni žive u njihovoj povijesti, ali to nije povijest koja odgovara istini, koja odgovara stvarnosti. Oni žive u jednoj povijesti iluzije, koja vrlo često vrijeđa druge i usađuje za budućnost veoma opasne i potencijalne ideje sa potencijalnim nesagledivim posljedicama, ali u povijesti koja mislim može postojati jedino uz pomoć Orwellovog ministarstva istine. Evo, tako bih rekao. Ako bi dobro to preradilo ministarstvo istine, možda se smjestilo na Huxleyov otok da se izolira. A to nije moguće ni njih dvojicu spojiti. Pa njihova, tu sam recimo bio, dakle, osim dijela koja su izrazi, na kraju, ajmo reći, drugi dio ću govoriti o pravnoj strani i kad ću govoriti o pravnoj strani, prvenstveno mislim na dijela kojih jest većina, tog, dakle, govorimo o dijelima te provenijencije, koja sadrže eksplicitne opise silovanja sa elementima pedofilije, homoseksualnosti, prinude, dijela agresije, poticanja na agresiju, veličanja te agresije kao nečeg pozitivnog, što je pravno neprihvatljivo. Dapače, i kaznenim zakonom je uređeno člankom 235. Ali to se odnosi recimo i na dijelo koje se ne sadrži takve elemente, nego koji govori o bici na Kupi, sin sam hrvatskog branitelja, koji je bio na Kupi. Osobno sam to shvatio na uvredljivo, a ne znam, i nadam se da moj otac to nikada neće pročitati, kako oni opisuju hrvatske branitelje i kako oni daju opis ljudi koji su
sliku mladim ljudima o dragovoljcima Domovinskog rata, jer to nisu bili branitelji, nego dragovoljci, kao ljudima koji su monstruozni, koji jedu meso svojih neprijatelja, koji to gledaju kao nešto sasvim normalno, poisto vječuje. Pa gledajte, ja znam to ružno, ali to tako piše i sad. To je stvarno, jest frapirajuće. Da, mogu pojasniti samo, radi se o jednoj priči Perićevoj, gdje on govori o tome kako naši branitelji love ribu na meso mrtvih četnika. I onda tu ribu jedu zajedno sa neprijateljima, s druge strane kuhaju. I na kraju onak jedan jako ružan opis sredstva za vađanje očiju. Da. Dakle, to je zastrašujuće. Kako će ta djeca, u što će se oni jednog dana pretvoriti? A ko će snositi odgovornost? Pa zasigurno oni koji su to dopustili, ne sama djeca. Gledao sam to sa pravne strane. U Ustavu Republike Hrvatske, ali to, gledajte, Ustav Republike Hrvatske nije ovako, nisu pisci Božićnog Ustava izmislili svaku točku, naravno da nisu i to bi bilo loše da jesu. To je tako i u vrlo usporedivim pravnim sustavima, poput najsličnijom o germanskom tipu prava, pogotovo u građanskom dijelu, da su kontinentalnog prava. Roditelji imaju pravo i dužnost skrbiti za svoje dijete, školovati ga, imaju pravo samostalno odlučivati o odgoju svoje djece. Ja sam otac kćerke koja sutra završava drugi razred osnovne škole, ja zasigurno ne bih htio da moje dijete uopće dođe u doticaj s ovom literaturom, ali sigurno, ako već i mora, onda da dođe kada bude jedna formirana osoba, odrasla formirana osoba, koja može kritički o tome promišljati. Gledao sam po zakonima, dakle, u zakonu o odgoju i obrazovanju, mislim, jasno, čak i ne dvosmisleno, je da su srednje škole nisu samo obrazovne ustanove, nego one imaju odgojnu komponentu, što je logično, jer srednju školu upisuje maloljetnik sa 14 do 15 godina, govorim o jednoj prosječnoj situaciji, najčešćoj situaciji. Kako će ta škola vršiti odgojnu ulogu? I da pače malo dalje, u istom zakonu, kaže da se srednja škola, sad dakle, čitam jer nisam pamtio na pamet, je dužna stvoriti uvjete za zdrav mentalni i duhovni razvoj. Pa kako može imati osoba zdravi mentalni i duhovni razvoj? Meni je malo uzne spavanje, to poremetilo mentalni i duhovni razvoj idućih dana. A kako će neko od 14 godina, to je nemoguće pružiti. Mislim, nemoguće ispuniti ono što sam zakon daje kao obvezu srednje škole. Sam zakon o, dakle, neovisno obrazovanje, ja se ispričavam svaki put kažem krivo, zakon o odgoju i obrazovanju. Treće je da sam, kad sam rekao da su niz tih knjiga bi se moglo staviti pod članak kaznenog zakona. Time sam mislio na članak kaznenog zakona koji se odnosi na kazneno djelo o javnom poticanju na mržnju i nasilje. Gledajte, pročitavši sam članak, i što se ulazi u osnovnom kaznenom dijelu. Svako od tih pojedinih dijela koje gleda na silovanje, na pedofiliju, na ubojstvo, na prinudu u nožnog u jednoj od tih dijela, dječak se hvali što je prisilio razrednicu ili profesoricu nožem da se skine gola i da trči po školi da bi se osvetio radi jedinica danih i on uživa u tome. Svako od djela, pogotovo ovih djela koje sadrže silovanje i pedofiliju, svako od tih djela ispunjava potpuno, čak i više od cijelog bića, dakle to se kaže ispunjava biće kaznenog djela, kada nije dvosmisleno je li počinjeno ili ne, javnog poticanja mržnju i nasilje. Nažalost, u Hrvatskoj, uopće, ja bih rekao, nažalost, da nema smisla podizati optužnicu. Zašto? Zato jer jasno je i očito da se ne poštuje odredba Ustava u kojoj kaže da su, čini se članku 63, ali nisam siguran, da su svi pred zakonom jednaki. Nisu svi pred zakonom jednaki. Neko će reći da je to
umjetnička sloboda. Nije umjetnička. Nije umjetnička, nije sloboda da niti književnika, niti bilo kojeg čovjeka kršiti tuđu slobodu. To je jedan od 4 prva predsjednika Sjedinjenih Američkih Država kada je opisivao kako, što znači demokracija u SAD-u, dakle koncem 19. stoljeća, kada nakon rata za nezavisnost, on je pisao svom kolegi, također pravniku, čini mi se da je bio Thomas Jefferson, u jednom od svojih dijela, biti su zbirka njegovih pisama u Europi koja je tada feudalna, kaže, ja parafraziram, ja imam slobodu mahanja šakom gdje hoću, zašto hoću, iz svakog svog razloga, no ona nije neograničena. Ona u potpunosti prestaje točno na mjestu gdje počinje tuđi nos. Naravno, ne misli na barsku tužima, nego ne misli time na to da sloboda jednog pojedinca, što je također i u našem ustavu, ne može ograničavati tuđe slobode. Još bih htio reći što tiče samog postupka donošenja. Ostao sam iznenađen. Zašto sam ostao iznenađen? Zato jer se takav postupak donošenja, bilo donošenje jedne odluke, i to veoma bitne odluke, koji je lišen, dakle, izrijekom je rečeno da će svi koji sudjeluju u anketi, a nije niti obavezan, dakle nisu svi sudjelovali, biti u potpunosti anonimni. Ukinuta je svaka individualna odgovornost. Postoji samo kolektivna odgovornost i kolektivna krivnja koja meni ima veoma ružne prizvuke iz mog djetinjstva i sjećanja na i znanja koje imam o vremenu prije mog rođenja sada na sreću bivšoj državi. Također, takav postupak u kojem se jednoj struci daje, odnosno grupaciji ljudi, to nije struka, grupaciji ljudi, ja se ispričavam, to nije struka, to je grupacija ljudi na određenim radnim mjestima, ako žele ne žele, da sasvim slobodno donose, odnosno ne donose neku odluku, bez ikakvih posljedica i odgovornosti, to se analogno ne može primijeniti iz niti jednog postupka. Niti jednog procesa donošenja odluka u hrvatskom pravnom sustavu, barem kojeg sam ja upoznao. I na kraju bih rekao da ovo jako vodi k jednom agresivnom, koji je prisutan kod nas, ne sekularnosti, nego sekularizmu, jednom agresivnom ateističkom sekularizmu. A Dostojevski je u jednom od svojih dijela rekao, čini mi se, da društvo protiv Boga nužno postaje društvo protiv čovjeka. Opet sam parafrazirao. I zbog toga bih u principu s tim bih završio i evo, ovo je bilo moje kratko mišljenje o cjelokupnom pregledu. Hvala vam puno na strpljenju, oprostite ako sam vas ugnjavio. Gospodinu Reineru na ovom kratkom i iscrpnom, zaista bogatom prikazu i pravne i etičke strane ovog problema o kojem mi danas razgovaramo. Sada će nam nešto o problemu pedofilije reći gospođa Marija Plavotić iz Udruge Ruka, udruge koja se tim problemima bavi, da bismo osvijestili zapravo u kakvom mi vremenu živimo, u kakvom društvu, s kojim se problemima susrećemo, s obzirom na ovo što nam je ponuđeno u lektiri. Dobro večer svima. Možda vam neće biti baš lako slušati ovo, ali meni je drago što sam ovdje, što u tom zajedništvu su svi pozvani koji žele djelovati na ovom području. Pa evo, ja mogu reći da je doista sramotno što mi moramo održavati ovaj okrugli stol u Hrvatskoj i kao što su mnoga pitanja dovedena, pojave, pojmovi, sve do nedavno mislim da zdrav razum nije imao što dvojiti o tome. Mi smo došli u situaciju da moramo raspravljati da li lektire u kojima je opisano brutalno zlostavljanje djece i pedofilija, da li je to štetno ili nije štetno za djecu. I evo, vidimo da su se stvarno dogodile duboke društvene, razorne pojave u društvu kada je tako na očigledan način gurnuta pedofilija izravno djeci u ruke,
bez sudjelovanja stručnjaka i radnika na tom području. Ja? I sad kad vidimo to, došlo je do institucionaliziranja pedofilije u obrazovni sustav, što je doista vrlo opasno stanje. A danas vlada šutnja na tom području i vidimo da svi odgovorni, znači institucije koje mogu, svi oni koji su zaposleni na radnim mjestima, koji odlučivaju o tome, zapravo šute i ne poduzimaju ništa. Ova tema je već sad godinama aktualizirana u našem društvu i vidimo da nema nikakvih pomaka, iako svake godine se piše o tome, čitamo o tome, javnost je informirana, ali baš je šutnja i javnosti i društva i institucija koje su u tome odgovorne. Evo naša udruga, u čijem ime ja danas ovdje jesam, mi smo civilna udruga i mi gledamo širu sliku. Mi ne gledamo samo obrazovni sustav. Tu je puno područja borbe protiv pedofilije koja je u našem društvu. Znači, to gospodin je rekao, kazneni zakon Hrvatske države je izdaja žrtve, to je sramota velika kako se tretiraju žrtve u našoj državi. Osim kaznenog zakona koji je pun propusta, vidimo da i edukacija djece i roditelja potpuno se izostaje, djeca nisu upućena kako da se zaštite, nisu educirana o tome, a istovremeno im guramo u ruke izravno opise spolnog zlostavljanja djece. Osim toga, žrtve u sadašnjoj situaciji i roditelji koji se nalaze u sadašnjoj situaciji, čije su djeca žrtve, ne dobivaju nikakvu pravnu pomoć dobru, nemaju potporu, zapravo iskazi žrtava kojima se to događa su doista poražavajući, ponižavajući i tretira ih se na vrlo loš način unutar institucija. Slučajevi su vrlo teški, o čem ću vam kasnije reći. Pa ovako, znam da je možda svima vama teško slušati o pedofiliji. Ja neću sada ulaziti baš detaljno u opise pedofilije, ali evo, citirat ću što je pedofilija. Pedofilija, seksualno zlostavljanje djece, odnosi se na svaku vrstu seksualne aktivnosti između odrasle osobe i djeteta, koju dijete ne može u potpunosti shvatiti, za koje nije razvojno pripremljeno i ne može dati zreli pristanak. Pedofiliju ubrajamo u dijagnostičku kategoriju parafilija, perverzija u kojoj odrasla osoba ima seksualni interes prema djetetu. Pedofili su gotovo isključivo muškarci i ovaj se poremećaj vrlo rijetko javlja kod žena, a najčešće od 80 do 90% slučajeva, znači, zlostavljači su poznate osobe unutar obitelji, susjedi, najbliže osobe, očevi, očusi, ujaci. To je vrlo važna činjenica. Ne znam da li je vama poznata doista statistika, vrlo strahotna statistika, da je svako peto dijete u Hrvatskoj spolno zlostavljeno. Govori se da je svaka četvrta djevojčica spolno zlostavljena i da je svaki šesti dječak spolno zlostavljen, što je vrlo poražavajuće, a o tome nitko ne govori i o tome se jako puno šuti. Te statistike možete pronaći na primjer na stranicama Centra za zlostavljanu i nestalu djecu, na stranicama Vijeća Europe, ako gledate statistike na razini Europske unije u drugim državama, praktički znači na razini Europe to je stvarno svako peto dijete, što je ogroman broj. Znači, među nama ovdje možda ima neka žrtva, ali tako? Znači, to je puno djece koji žive s time kroz život i nose to sa sobom. To zlostavljanje djece, znači, može biti fizičko, psihološko, verbalno, a ja to neću sad opisivati. Ja vjerujem da svi vi koji sjedite ovdje danas imate sliku što je to spolno zlostavljanje djece, koliko taj je monstruozan čin koji pedofil vrši nad tim bespomoćnim djetetom, ono se ne može od njega obraniti. Ali ću ipak reći zašto je to zločin nad djetetom. Zašto je to loše? Znači, posljedice spolnog zlostavljanja su tako strahotne, dugoročne, cjeloživotne. Čovjek to koji nosi u sebi osjeća patnju, krivnju, bespomoćnost. Mislim da se riječima ne može uopće opisati stanje kad čovjek to nosi sa sobom u životu. Ne može se opisati ta težina. Ja ću vam evo sada pročitati samo neke posljedice
koje su štetne i cjeloživote, znači nisko samopoštovanje, promiskuitetno ponašanje, neugodnost i teškoće u intimnim vezama, depresija, ovisnosti o alkoholu, ovisnosti o drogama, a kada se radi o vrlo teškim zlostavljanjima, dolazi i do pokušaja i realizacije suicida i djece, ali i odraslih, ako nisu dobili stručnu pomoć. E, upravo i to područje u Hrvatskoj državi zakazuje, to sam rekla na početku, znači ne dobiva se stručna pomoć koja je adekvatna, kad se dogodi spolno zlostavljanje, unutar struke ne dobivaju roditelji i djeca da te se posljedice mogu umanjiti. Znači nema umanjenja posljedica i one zato tako budu dugoročne. Pa evo, sada ovo kratko što sam rekla, znači to je dovoljno strašno, a istovremeno su žrtve na margini društva. Znači, zakoni su doslovno ismijavanje i doslovno su izdaje žrtve, i reći ću vam sada jedan slučaj. Mene taj slučaj jako osobno pogađa. Radi se o stomatologu pedofilu. On je bio obiteljski stomatolog. Vrlo je važno da shvatite da ti ljudi koji su predatori, oni biraju radna mjesta gdje pronalaze svoje žrtve, gdje su djelatnosti, gdje su djeca i mladi. I on je, znači, pripremao svoju žrtvu obmanjujući kroz godine do njezine 12. godine života, naravno varajući roditelje da je on blizak s njima. I kad je on zlostavljao djevojčicu, to je bilo vrlo teško za cijelu obitelj, to je trajalo mjesecima. I on je počinio 3 kaznena djela. Znači, on je dirao djevojčicu po intimnim dijelovima tijela, on je zadovoljio svoju pohotu, on je njoj slao pedofilski sadržaj na mobilne telefone, što većina pedofila radi. I zamislite koliko je dobio zatvora za to. Dobio je godinu dana zatvora, a kazna je odmah zamijenjena za društveno korisni rad. Znači, nije proveo dana u zatvoru. Ja sam upoznala roditelje djevojčice. Pa ja ću vam reći, gledati čovjeka, oca, u toj bespomoćnosti je strašno, strašno teško. Ne može se opisati ta bol i očaj bespomoćnosti, jer vi ne možete to promijeniti, to se dogodilo. A istovremeno ne postoji kazna, djevojčica je morala ići na sud, djevojčica je morala, znači, svjedočiti, prolaziti mučni proces na sudu. I ta sutkinja, pa ima li ona djecu, jer se mi pitamo, ima li ona djecu? Znači, vrlo suci, ja ne znam što se to događa u našem sudstvu, da su tako blage kazne, da su žrtve omalovažavane i njihovi roditelji, znači, nakon toliko muke, on je na slobodi. Evo, to je jedan slučaj, ali vjerujte mi, to nije izoliran slučaj. Taj slučaj je završio na sudu, ali mnogi uopće ne završi na sudu. Pedofili šetaju slobodni, prijavljeni i ne procesuira ih se. Zato mi, kao udruga koja je osnovana 2017. godine, smo napisali antipedofilski zakon. Mi želimo da se oštro kazne počinitelji i upravo evo sa gospođom Ana Marijom Marković mi smo napravili sada i peticiju da se uvede antipedofilski zakon koji bi trebao biti definitivno radikalan, jer žrtve zaslužuju radikalni zakon. Žrtve zaslužuju da budu počinitelji pravedno kažnjeni. I sad ovaj zakon je koji je na snazi je pun propusta. Gledajte, ovaj pedofil kojim sam ja sad rekla, taj propust sutkinje, znači oni vam daju optuženiku prilikom kažnjavanja da se uzmu nekakve olakotne okolnosti. Zamislite sad ovu situaciju. Sutkinja je kao olakotnu okolnost ovom pedofilu uzela što je on hrvatski branitelj bio. Je li to sramota za naše društvo, za hrvatske branitelje koji su branili Hrvatsku državu, da on ne dobije kaznu zatvora, ali je hrvatski branitelj, uz to da ima kredit i da uzdržava roditelje. On je dobio društveno korisni rad sa 3 počinjena kaznena djela i na slobodi je sada. I sad zamislite ovo, možda je on upravo u vašem kvartu. Možda je on vaš stomatolog, vašeg djeteta i vas upravo i vas obmanjuje i vaše dijete može sutra žrtva. Gdje su ti procesi
koji država treba, ti mehanizmi koje treba donijeti da se donesu procesi, da se u tom radikalnom antipedofilskom zakonu zna gdje su počinitelji. Oni ne smiju raditi više sa djecom. Trebamo se svi zapitati, možda je moje dijete sutra žrtva. Uz to, znači, osim ovoga primjera, znači kad je on i oslužio, pod navodnicima, jer on nije oslužio nikakvu kaznu, oni se vrlo brzo nakon nekog vremena brišu iz registra i nakon toga mogu opet raditi u djelatnostima gdje su djeca i mladi i u civilnim i u državnim institucijama i ustanovama i to nikome ništa. Uz to, propusti koji se događaju, na primjer slučaju Rijeci, kako je osnovana naša udruga, gdje je pedofil susjed, isto naravno manji obitelj, teško spolno zlostavljao dječaka 3 godine od njegove 6. do 9. godine života. On jest osuđen na 1 godinu i 3 mjeseca, ali on je izašao i živi preko puta svoje žrtve. I samo 1 godinu i 3 mjeseca je dobio. Pa to se ne bi smjelo događati uopće u našem sustavu i žrtva ne bi trebalo uopće vidjeti svog zlostavljača minimalno do 18. godine života. I upravo zato mi tražimo da se uvede taj antipedofilski zakon, gdje definitivno zlostavljač, počinitelj mora biti do punoljetnosti žrtve u zatvoru, da li se to radi od 3 godine djetetu starosti, 8 godina, 10 godina, on bi trebao dobiti barem do 18. godine djetetovog života minimalno. A to mi nije tako, vidim ove slučajeve koje sad ja vam govorim, zapravo je puno gore stanje u presudi zlostavljačima. Taj, znači, evo, pravosudni sustav, on znači ponižava žrtve, ponižava obitelji, cijelo naše društvo i svi šute o tome i mi želimo i danas potičemo i oni sve koji nas slušaju da sve društvene organizacije, vladine organizacije, civilne udruge, svi roditelji, ono, probudite se da djelujemo svi zajedno na tome da se uvede antipedofilski zakon ili vaše dijete može biti sutra žrtva. Jel? Detaljnije o tom našem zakonu koji smo predstavili svim institucijama i Ministarstvo pravosuđa i određeni su sastanci, vi možete pročitati na našem webu www.ruka.hr. Ovdje je moja draga kolegica Jelena, ona će vam na izlasku podijeliti naše letke da se malo informirate što sve imate na našem webu i edukativnog sadržaja i za roditelje. A danas evo ovdje smo pozvani, što je ključno, znači sve to povezano, i zakon, i ponašanje prema žrtvama, i ove pedofilske lektire, znači to se ne može odvojiti jedno od drugo, to je ono stanje koje u društvu vlada, to je neodjeljivo, točno na svakom području je zakazano sustav, zakazano društvo, šutnja roditelja i odgovornih. Ta edukacija djece, ona je ključna. A edukacija djece se ne može vršiti sadržajem koji potiče nasilje. Ovaj sadržaj potiče nasilje. Znači, mi kao udruga imamo definitivno puno na našem webu i brošura kako razgovarati s djecom, kako da se oni zaštite i te poruke moraju ići u cilju da oni znači, usvoje vještine, da imaju pravo na svoje tijelo, da ih nitko ne smije dodirivati neprimjereno, da oni mogu se povjeriti osobi ako ih netko i uopće bude zlostavljao, da se to na vrijeme spriječi. To je ispravan put. Znači, ispravan put je educirati djecu i roditelje sa stručnom edukacijom, sa dobrim brošurama, a ne ovim lektirama koje zapravo umeću slike zlostavljanja, potiču na nasilje. I evo, taj sadržaj u lektirama u kojima se zorno opisuje silovanje djece na taj brutalan način, mi smatramo kao udruga, ja vjerujem svi vi, da je to nedopustiv sadržaj, da to treba izbaciti pod hitno iz škola, da trebamo na svakom ovom području što sam danas navela raditi, biti suosjećajni prema žrtvama, ne okretati glavu od ove teme, jer ovo je tema tabu tema, i da ta lektira sigurno može potaknuti i realna je mogućnost i opasnost na činjenje kaznenog djela pedofilije, što je više nego ključno da se to mora maknuti.
I mislim da svi moramo sinergijski djelovati, da naše društvo može ozdraviti, da ga mi moramo ozdravljati. I nadam se, evo, svi da ćete podržati rad naše udruge i da ako ćete imati pitanja, javite se slobodno. Tu smo na raspolaganju svima, pogotovo onima koji to proživljavaju. Možete imati povjerenje u nas. Pa evo, ja ću sad završiti. Gdje sam jako produžila i evo, hvala što ste me saslušali. Hvala lijepa Mariji, a sad će nam Ana Marija nastaviti iz još jedne malo šire perspektive. Dobar večer svima. Da, ja sam Ana Marija i Ana Marija Marković. Možda me puno vas veže u svoju pristiglu poštu jer dobivate od mene veliki broj mailova. Znači, ja radim za Cities & Go, to je međunarodna organizacija. Jedna i zapravo mi želimo omogućiti svima koji su zainteresirani da saznaju više na neki necenzurirano o vrijednostima koje su im važne i u onome što se događa. I da se zapravo jednim klikom miša mogu uključiti u javnu raspravu. Na koji način je, znači, kad već, u većini slučajeva kad netko potpiše svojim imenom i prezimenom i e-mailom neku našu peticiju, osoba ili institucija koja može donijeti odluku o toj temi dobije mail određenog sadržaja. Na taj način, znači, smo radili sad, kad radimo ovu peticiju sa udrugom Ruka o antipedofilskom zakonu, usmjerena je na Ministarstvo pravosuđa i svaki put kada neko potpiše peticiju, oni dobiju zahtjev i upit zbog čega ovaj zakon još nije procesuiran, jer znači, oni su predali taj zakon prije više od godinu dana i dalje se ništa nije pomaknulo. Evo, znači, na taj način funkcionira. Vezano uz to, mi smo prije više od godinu dana radili također jednu kampanju koja se zvala Revidirajte lektiru, izbacite pedofiliju i perverzije. I tu je peticiju potpisalo više od 19.000 osoba. Znači 19.049 osoba, od toga je 4.000 e-mailova primio ured premijera Andreja Plenkovića i nakon toga Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Nitko nije odgovorio. Niti na jedan od tih mailova. Znači, ja razumijem da postoje filteri. Sve razumijem, ok. Možda nisu otvorili svaki od tih mailova. Ali znači, da oni nisu reagirali. To je samo dio osoba koje su bile uključene u tu javnu raspravu. Znači, to je bio jedan dio ljudi koji su na neki način povezani s nama, koji su dobili mail, podijelili ga preko društvenih mreža, kako god. S druge strane, bili su uključeni različiti ljudi, na različitim platformama se govorilo o ovome problemu. Nikakve reakcije nije bilo. Dapače, mi smo dobro poslije govoriti o tome, ministarstvo se nije uopće jasno ogradilo od problema pedofilije u tim trenucima. Znači, u biti je cijela ta kampanja je nastala kao reakcija roditelja i uznemirene javnosti zbog toga što se saznalo da u lektiri da se predlažu lektirni naslovi koji opisuju devijantna seksualna ponašanja i u sebi nose, znači, pedofilski i pornografski sadržaj koji je kažnjiv, kao što smo čuli. I međutim, ne smatra se uopće problematičnim da se to obrađuje u kurikulu, da se o tome govori na nastavi, u razredu. Mislim, ja ne znam, ja kao roditelj, ili kad se sad sjetim svoje srednje škole, mislim, ja uopće ne znam kako taj profesor može preživjeti na satu. Kako on može preživjeti na satu? U učionici u kojoj i ovako su različite tenzije i ne znam šta, ono kad si u pubertetu, pa i tak jedva možeš ih smiriti, a di kad se razgovara o temama koje su njima zahtjevne, mislim, svima su zahtjevne, u kojima se, u područjima na kojima se oni osjećaju nesigurno. Oni nemaju drugog obrambenog sustava nego da stvaraju nered, da se smiju i ne znam šta radi. Mislim, to je obrambeni sustav, mislim, svi smo išli u školu, svi znamo da više manje to tako funkcionira. S druge strane, ja kao roditelj sam prvi odgajatelj svog djeteta, kao što smo čuli. I moje naravno pravo, koje onda prepoznaje međunarodno pravo, prepoznaje Ustav Republike Hrvatske, da odgajamo, ja i moj muž, da odgajamo svoju djecu. I to je naš privilegij i naša obaveza. Da moramo mu pružiti ono što mu je potrebno za život i da ga moramo odgojiti. Ali da nismo jedini. U toj obvezi našoj je i to da ga pošaljemo u školu, da mu pružimo obrazovanje.
I zbog toga očekujemo suradnju, naravno, i sa profesorima, i sa učiteljima, i sa cijelim obrazovnim sustavom. A onda na kraju i sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja, koje bi trebalo pružiti kvalitetne uvjete za odgoj, za obrazovanje djece i mladih, kao i za rad prosvjetnim djelatnicima. A onda na to se veže onda cijela ova situacija sa kurikularnom reformom, sa kurikulom hrvatskog jezika i selektivnim naslovima. Čuli smo na koji način se dolazi do novog kanona, ako ga uopće mogu tako nazvati. I do druge stvari, znači da nas Ministarstvo znanosti u potpunosti ignorira. Znači, potpuno, kao da se ništa ne događa. Ne znam, ono što sam pričala sa profesorima, nažalost, oni se nalaze jednako teško, ako ne i puno teže situacije sa cijelim kaosom oko kurikularne reforme, načinom na koji se provodi, načinom na koji se uvodi, na koji se provodi edukacija itd. Znači, sad bi se još bi rekla par riječi o tome, o reakciji gospođe Kralj, koja je predstavljala Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Vjerujem da je većina vas možda pogledala isječak iz emisije Dobar dan Hrvatska, u kojoj ona potpuno ravnodušna. Mislim, da ona uopće ne vidi problem. Da ona ne vidi problem u tome što se tamo čitalo, da ona ne vidi koji je problem u tome da se takav sadržaj obrađuje na nastavi. I mislim, mene stvarno ne interesira njeno osobno mišljenje, koji je njen osobni stav. Ali ono što me užasno, strašno me zabrinjava, kao majku me zabrinjava, da je to stav znanosti Ministarstva znanosti i obrazovanja. To je ono što mene brine, jer ja svoje djecu trebam poslati u školu i svaka obitelj, svaki otac i majka nemaju drugu mogućnost u Hrvatskoj nego uključiti dijete u obrazovni sustav. Ako neće to napraviti, bit će kažnjeno gonjeni. O čemu mi razgovaramo? A da mi 2 godine ne možemo se dogovoriti oko toga da li će biti izbačen pedofilski sadržaj, kao da nemamo dovoljno pisaca, kao da nema dovoljno kvalitetnog sadržaja ne govorimo o svjetskoj književnosti, o hrvatskoj književnosti. Kao da ga nema dovoljno, kao da mi nemamo što ponuditi našoj djeci. Uglavnom, htjela bih još reći da biti čitanje i uživanje ovih tekstova koji opisuju pedofilski čine, sad smo slušali i ubojstva, samoubojstva, jesu korak prema normalizaciji pedofilije. To je činjenica. Jer i to, najgore što se to događa pod okriljem javnog školstva. Mislim, pedofilija je kazneno djelo što smo slušali, koje ostavlja cjeloživotne i užasne, neizrecive posljedice na djeteta, na dijete, na mladu osobu koja je doživjela to i ne postoji kontekst u kojem se taj čin može opravdati. Znači, ja sam čitala isječke Kafke na žalu. I uopće djeci staviti u kontekst da postoji mogućnost, ako se oni nađu u jednom nezdravom odnosu kojih je zavodi stari, ne znam, nebitno, profesor, susjed, šta ja znam, on ima 15-16 godina, da je to dopustivo. Pa kako može biti to dopustivo? I umjesto da mi kao društvo, jer potrebno je cijelo selo za odgojiti jedno dijete, da ga mi štitimo, da on u glavi ima da takvo ponašanje nije dopustivo, ne, mi njemu preko lektira objašnjamo da nagoni koje on osjeća su normalni, i ok, jesu normalni, do jedne mjere, ali nije normalno ostvariti takve porive. Nije normalno. I da će to njemu ostaviti posljedice za čitav život kojih on sad nije svjestan. I jednostavno, ne znam, u biti to je na neki način kao što je profesorica sad rekla da da književnost zrcali povijest duha. I sad ova književnost i ove izborne lektire koje se predlažu zrcale situaciju u kojoj se mi nalazimo. Jer, znači, jedan širi kontekst jest da postoji, i Marija bi mogla sigurno o tome još govoriti, da postoji snažan lobi koji želi legalizirati pedofiliju. Prvi korak prema legalizaciji pedofilije jest normalizacija. Znači, prihvaćanje donekle, prihvatiti tako društveno ponašanje kao, pa recimo, ne možda prihvatljivo, ali nešto što se može tolerirati. Ja bih tu željela spomenuti fenomen drag djece, za koji ste možda čuli, znači uglavnom dječaka, maloljetnika, koji se oblače kao transvestiti i koji nastupaju
po noćnim klubovima u kojima se većinski okuplja LGBTI populacija i koji onda plešu tamo senzualne plesove. Znači, ovo je nešto što je postalo društveno prihvatljivo. Jedan od najpoznatijih slučaja, znači jedan od najpoznatijih dječaka koji se koji se naziva tako drag queen ili tako, da, je zove se Desmond is Amazing, znači to je njegov scenski, tak ga zovu. Znači on je dječak koji ima 11 godina. 11 godina. Znači o njemu je pisao BBC, CNN i ne znam koji sve ne veliki medijski magnati promovirajući njegovo ponašanje kao nešto izvrsno. Znači, ovo je potpuno društveno prihvatljivo. Ljudi koji su prijavljivali, i on je sad nedavno snimio i reklamu za Converse tenisice, popularno zvane Starke, bio je jedno od zaštitnih lica njihove kampanje. Ljudi su zvali, znači, američku policiju i tako, jer su kao prijaviti spolno zlostavljanje djeteta, da bi njegova majka i njegova obitelj odgovorila da su to sve djecomršci i ne znam, mrzitelji njena obitelj i ne znam šta. Znači, ovo je društveno prihvatljivo i ona ne vidi, njegovi roditelji ne vide problem u tome da njihovo dijete se oblači kao transvestit i pleše. Mislim, iz fotografije koje su prikazane, znači pokazuju tu djecu kao zrela seksualna bića. Mislim, ja ne znam koji je sljedeći korak. Dakle, sljedeći korak je normalizacija pedofilije. S tim povezano, onda možda ste čuli za TEDx Talk koji je se dogodio prije nekoliko godina u kojem ta profesorica, odnosno ta žena, osoba, govori o tome da je pedofilija seksualna orijentacija. To je vezano isto uz ovo da je 2011. 2012. ne mislite me držati za riječ za godinu, Američko psihijatrijsko društvo u svom dijagnostičkom priručniku proglasilo kako pedofilija više nije poremećaj, nego je seksualna orijentacija, osim u slučajevima ako osoba, znači, kad prakticira pedofiliju, onda je bolest i kad osjeća sram zbog toga što ima takve sklonosti, onda je bolest. U svim drugim slučajevima se smatra... Da, u svim drugim slučajevima znači je to ok, je spolna seksualna orijentacija. Dakle, ovo je jedan korak naprijed prema uklanjanju pedofilije sa popisa psihičkih poremećaja i kaznenih djela. Znači, to je nešto što se možda neće dogoditi sad za 5 godina, ali u budućnosti je nešto prema čemu koračamo. Tako da, mislim, ja bih htjela reći da ja pretjerujem što govore po medijima i kad je izašla i peticija o lektiri i to, da mi pretjerujemo. I ja bih zaista voljela da je tako, ali to nije slučaj. Mislim, vi možete pogledati po internetu i hrpa, upišite samo Desmond is Amazing i sve će vam onda poslije povezati i sve druge drag, svu tu drugu drag djecu. Mislim, to su djeca koja nisu proživjela svoje djetinjstvo. Nego su, i on sebe nazva LGBT aktivistom, mislim, oni dijete koji ima 11 godine, znači koje nema djetinjstvo, i hrpa druge djece, i s tim da je sad pokrenuo, još sam malo dužim, završit ću s ovim, s tim da je on još pokrenuo stranicu za svu drugu djecu koja se osjećaju kao on i za svu drugu djecu koja žele otkriti sebe. Evo, uglavnom, dakle, znači mi ne pretjerujemo, nego da pače, jedina reakcija Ministarstva znanosti i obrazovanja koju smo mi dobili, ja je usko vežem, znači, uz našu peticiju, jer je ono, u roku od mjesec ili dva, Ministarstvo znanosti i obrazovanja je poslalo priopćenje u kojem je reklo, kaže, znači, na širenje lažnih vijesti o kurikularnoj reformi, oni nešto, govore da u lektirama nema neprikladnog sadržaja. Iako mi sad smo slušali da i danas ti sadržaj postoje. Evo. Znači, mi smo nazvani, lašcima, i jer se ovakvi sadržaj, osim valjda Anđela u Offside-u koji je izbačen iz lektira, on je jedini bio nakon ne znam koliko pritiska izbačen iz lektire, iako, mislim, on sam po sebi nije toliki problem jer imaš hrpu nadomjesnog sadržaja koji je i dalje u lektiri. Mislim, i ja očekujem suradnju sa školom, sa učiteljima, sa profesorima, a ne da svaki naslov ja trebam pročitati. Pa i onda ću sama obrazovati dijete kući kad bi mi hrvatski zakon to dozvolio i sve ću tome podrediti.
A ne da ja, znači svaki put kad moje dijete do školu, ja trebam s njim razglavati o tome šta je on radio na hrvatskom, na prirodi. Ok, postoje teme o kojima trebaš, ali ne za svaku knjigu. I ne za svaki sat prirode i društva i sve druga. Dakle, ovo zamagljivanje granica koje se pojavlja je jednostavno potpuno neprihvatljivo. Jer zahtjev za uklanjanjem ovakvih knjiga je po meni razuman čin svake osobe koje je stalo do dobrobiti djece, koje je stalo do dobrobiti mladih. I kurikularna reforma, kakva je sad trenutno, zapravo predstavlja socijalni eksperiment. Na djeci koja se nalaze u hrvatskom obrazovnom sustavu. Znači, od jeseni kurikularna reforma ide u sve škole. I to je socijalni eksperiment koji je potpuno nepripremljen. On ima nesagledive posljedice za budućnost naše djece i za budućnost na kraju onda i Hrvatske. I svi smo mi zapravo na neki način ovaj ili onaj povezani, ili ćemo biti ili smo bili povezani sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja i taoci smo političke trgovine. I još ću na kraju samo podsjetiti na profesora Prosperova Novaka, koji je znači puno govorio i stručan je za kanon i za hrvatsku književnost. Uglavnom, on je jednom prilikom rekao da je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti kurikul Jokićeve ekspertne radne skupine ocijenila kao nezadovoljavajući. Prije 3 ili 4 godine. Nakon toga, 2 godine, ministrica Divjak je isti taj kurikul ponovno poslala na HAZU, koji ga je opet odbio sa komentarom na 4000 stranica. 4000 stranica. Pa mi govorimo iz drugih predmeta o kurikulima koji nisu dobili vrhunske ocjene. I umjesto da se brinemo za to što kurikul koji ide u školu nije umjesto 5 je dobio 3 ili 4, da se pitamo zašto nije dobio najbolju ocjenu, jer će se na njemu školovati sva hrvatska djeca, odnosno ne sva hrvatska, ali sva djeca koja pohađaju školu u Hrvatskoj, nego mi guramo kurikule koji su propali. Mislim, o čemu mi govorimo? I niko od nas ne može dati svoj glas ili doprinos, znači da ti potpuno ignoriraš i onda govoriš o toleranciji i nekakvom zajedništvu. Mislim, najbolje bi bilo da postoji interes medija, da ode u škole pa pita anonimno profesore šta oni misle o provođenju kurikularne reforme. Mislim, ja nisam baš čula stvarno od nikoga, ja sam laik. Znači, ja ovdje govorim o ime ovih roditelja koji su potpisali ovu peticiju, ja nisam čula jednu dobru riječ, ni od koga ko radi u školi. Da je to dobro pripremljeno, da su oni zadovoljni, da to njima pomaže u radu s djecom. Mi ne govorimo o cenzuri, jer neki su govorili da mi govorimo o cenzuri. Mi ne govorimo o cenzuri. Znači, ove knjige ostaju javno dostupne. Ako postoje roditelji koji smatraju da njihova djeca trebaju čitati takav sadržaj, prije nego što mogu kritički promišljati o tome, oni to svoje djeci mogu ponuditi. Ali većina roditelja očekuje da može surađivati sa školom. Jer moji roditelji nisu meni davali Dantea da ga čitam, niti Povratak Filipa Latinovića, niti su mi davali Prusta ili ne znam koga. Ja sam to sve dobila u školi. I mi se i dalje borimo, odnosno profesori se bore s tim koliko djeca čitaju. Pa ako tamo ne budu čuli za ta djela, sigurno je da neće uzeti ga jednog dana i pročitati. Pa nisam ja razumjela šta Prust misli kad sam ga čitala. Nisam. Ali neke stvari su mi ipak ostale. Ja se i dan danas sjetim nekih stvari. Mirisa i ne znam, kolačića i djetinjstva i ne znam čega sve, ne. I ko gleda, ne znam, čujem naranču gule sa svog balkona i ne znam, i različitih stvari. Znači, ovo su slike koje djeci ostaju, iako ih u tim trenucima ne razumiju. I nema drugog mjesta gdje naša djeca mogu saznati nešto o klasicima, gdje mogu dobiti neku bazu za dalje. Ili mislim Dostojevskog. Pa mislim, poslije si mišljala, u jednom trenutku si misliš, kak je cool ovaj lik. Iako ti ne razumiješ, ali ti ostaje, i na kraju krajeva ostaje ti to šta se njemu dogodilo. Mislim, to je jedna poruka koju ti primaš, za razliku od dijela u kojima nema posljedice. Tako da zapravo ja ću završiti s ovim, oprosti što sam malo odužila. Žalosno je da u škole idu kurikule oko kojih ne postoji konsenzus znanosti i roditelja. Znači, ministarstvo nije slušalo glas struke, nije slušalo glas roditelja, ne ulazi u javnu raspravu i ona javna rasprava koja je raspisana
je bila medijska igra, znači odgovora nije bilo i ozbiljnih promjena nije bilo. I zato pozdravljam vašu inicijativu i vas sve koji radite u školama, koji ulažete i na fakultetima, koji ulažete veliki trud. I, mislim, jer prije ili kasnije će se ovaj kurikul razotkriti. Pitanje je samo koliko će biti žrtava. Hvala u prvom redu Hrvatskom katoličkom društvu prosvjetnih djelatnika što nas je okupio oko ove važne teme. I evo, sutra imamo tiskovnu konferenciju u 10 sati, pa vas sve pozivamo da dođete. Ako možete, dođete malo ranije, ćemo dijeliti letke saborskim zastupnicima. To je mene osobno potaknulo da se uključim, to je pomisao na to da bi moja djeca, koja idu u školu, jedan je na fakultetu, trojica su još u školi, da bi ona jednog dana to mogla zapravo već sljedeće godine školske čitati u sklopu lektire. Mislim da, zapravo sam se malo, moram priznati, razočarala, mislim da razmišljam isto kao svi ostali roditelji, pa sam onda razgovarala s nekim profesoricama hrvatskog jezika koji su ujedno i dakle roditelji i to dosta bliskim osobama za koje sam smatrala da dijele naš sustav vrijednosti i da isto tako osuđuju ovo sve skupa. Međutim, evo, stvarno sam malo ostala osupnuta kad su mi, to sam sa dvije osobe razgovarala, kad su one zapravo počele braniti ovaj popis i rekle su da je to, da mi moramo imati povjerenje u nastavnike, da oni neće uzeti ta djela. Međutim, pitam se, ako je ministrica napravila anketu upravo među profesorima hrvatskog jezika, znači da su neki profesori odabrali ta djela i to znači da će ti isti profesori vjerojatno to onda staviti i u lektiru. Ako nema takvih profesora koji bi to stavili, takva odvratna bi mogla reći djela, pitamo se tko je onda to stavio u anketu. Zato što zapravo niko to nije mogao ni provjeriti čime je to rađeno preko, znači elektroničkim putem, anonimno. Nitko od nas to ne može znati, jesu li ti rezultati stvarni ili su namješteni. Ovo mi se jako sviđa što se danas čulo, da književnost zrcali stanje duha i da zapravo je to sve otvaranje prema takvim dijelima koji promiču ove nastranosti, da bi se išlo u korak sa općim jednim relativiziranjem svih vrijednosti, rušenjem obitelji itd. Ovaj popis koji je napravljen na takav jedan nestručni, populistički način je mogla bi usporediti slično kao što je bilo kod Istanbulske konvencije, koja je služila kao platforma za uvođenje rodne ideologije u Hrvatsku i isto tako u škole, a sada se kroz ovu platformu lektire, koja je navodno slobodna, otvorena izboru profesora, autonomiji profesora, zapravo se guraju takva djela, a time i ideologija koja je očita kroz ne samo ova djela koja smo mi proučili i izvadili citate, nego mnoga druga djela. Zanimljivo je ono što ja nisam, moram priznati, znala, da je zapravo veći dio lektire izboran u školama. Ne znam kako je to točno bilo do sada, to zna bolje Matija i ostali profesori hrvatskog jezika i književnosti. Ali koliko sam ja vidjela po lektiri svoje djece, to su manje više bila djela koja smo i mi imali za lektiru i u redu su i tako. Međutim, evo sad po ovom novom kurikulu, samo zapravo dva dijela po razredu u osnovnoj školi, od ukupno recimo 10, isto tako samo 5 od ukupno 10 u srednjoj školi je obavezno. Sve ostalo, znači 8, otprilike 8 naslova po razredu u osnovnoj školi i 5 u prosjeku po razredu u srednjoj školi je izborna lektira. Profesori sada mogu birati sa ovog popisa, koji nije napravljen, kao što je već bilo rečeno, po nekakvim kanonskim pravilima, nije ga napravila struka, nego su profesori mogli birati potpuno što su htjeli. Znači, nije bio predložen nekakvi, pa makar i duži popis, provjerenih dijela, nego su oni mogli odabrati bilo što se nalazi na tržištu. Ko može uopće pročitati, to je nekakvih ukupno jedno 700-800, mislim, naslova, sve skupa kad se zbroji, ko to uopće može pročitati tijekom svog života.
Ko može pratiti svakodnevno što se pojavljuje novo na tržištu, tako da je to dana jedna sloboda koja nema granica, odnosno ne mogu se uopće predvidjeti posljedice svega toga. Još je zanimljivo i to da je ministrica Divjak rezultate ankete predstavila u sklopu sporazuma sa Filozofskim fakultetom u Zagrebu i Instituta za hrvatski jezik. Dakle, time je ovaj popis, taj nestručno napravljen popis, dobio legitimitet kroz taj sporazum. I ono što je još zanimljivije, odobreni su jako veliki novci za opremanje školske knjižnice. A mislim da je, evo, tu mi piše, ne piše mi tu, znači ukupno je 42,7 milijuna kuna, s time da je do sad svake godine se izdvajalo nekoliko stotina tisuća kuna za knjižnice, a sada je to jedno koliko može i 20 ili 30 puta više nego što je do sad bilo. Što to drugim riječima znači? Vrte se veliki novci. Uvijek kad malo kopate po takvim stvarima, uvijek dođete do nekakvog biznisa i nečijih materijalnih, odnosno financijskih interesa. Što će se dogoditi, ili se već zapravo i događa, a to je da se pogoduje nekim autorima, nekim izdavačkim kućama, nekim ideologijama, da se kroz ovo sad tobože slobodno tržište u svijetu lektira, da se njima pogoduje i da neki u tome profitiraju. Još bih htjela reći da malo može još neke zakone samo, evo recimo što se tiče roditelja, mi smo znači udruga Glas roditelja za djecu. Mi ćemo naravno obavijestiti roditelje koliko god možemo da se što više roditelja uključi i pobuni. Po školama imamo već dobre iskustvo od ranije kad je bio zdravstveni odgoj Jovanovićev i mi smo sa alarmiranjem roditelja uspjeli zapravo srušiti program zdravstvenog odgoja u školama. Roditelji jako dobro reagiraju na ovu temu, pogotovo kad im čitate citate, naravno. Ne znam, možda bi i tu mogli koji citat pročitati da vidite o čem se radi. Ali zašto roditelji ne samo da se smiju pobuniti, nego se i trebaju i moraju, čak i zakon obvezuje na to da se bune. Sam Ustav Republike Hrvatske u članku 64 kaže, ono što je Ivan već bio rekao, da roditelji imaju pravo i slobodu samostalno odlučivati o odgoju svoje djece, ali odmah taj isti članak kaže i to da su roditelji odgovorni osigurati pravo djetetu na potpun i skladan razvoj njegove osobnosti. Dakle, mi smo kao roditelji dužni se brinuti da naša djeca imaju okolnosti u kojem je moguć potpun i skladan razvoj osobnosti. Zato mi kao roditelji trebamo dići glas. Trebaju dići glas i stručnjaci koji su tu zapravo preskočeni. Nama će sutra, to nismo objavili u javnosti, ali jer nije 100% sigurno, ali će doći gospodin profesor Prosperov Novak na tiskovnu, pa će on isto reći baš sa stajališta onih ljudi koji zapravo bi trebali odlučivati, a preskočeni su u ovoj cijeloj priči. I u svemu tome skupa mi se nadamo da, čini mi se da se već malo drmaju ovi temelji ministrice, ovog bolesnog sklopa HDZ-a i HNS-a, pri čemu HNS koji je minorna stranka, ne znam koliko su dobili sad, 2 nešto na ovim izborima, oni drže obrazovanje koje je najvažnije zapravo za budućnost nas, naših obitelji, naše države, zemlje. I ja neću mirno spavati dok mi ne maknemo te HNS sa te pozicije, jer oni gdje god stignu, preko rodne ideologije, preko ovog kurikula koji je i nestručan i opasan za djecu, mislim, ima, kao rodna ideologija još nije službeno ušlo u škole, međutim ima već jako puno tih slučajeva i najviše u dječjim vrtićima, koliko smo mi uspjeli saznati, da se one slikovnice promoviraju, da se djeci govori, odnosno roditeljima, da ne smiju, da se bolje da se ne obraćaju djeci kao ti si dobra djevojčica ili ti si dobar dječak,
nego ti si dobro dijete, znači da što više koriste srednji rod i da se djeca zamijene, da se curice idu igrati s autićima, dečki sa bebama. Dakle, to je već od vrtića krenulo i kod nas, znači to nije više samo u Skandinaviji i u Kanadi, nego je već i kod nas. A ono što znam iz prve ruke od svoje djece, recimo u gimnaziju jednog Zagreba u kojem idu djeca, a mislim da to ima i na puno drugih gimnazija, su uveli jedan projekt koji se zove Promicanje mentalnog zdravlja. I roditelji su trebali potpisati i mi smo skoro, evo moj muš je tamo u zadnjem redu, mi smo, kako imamo ono već antene na sve strane, nama je to sve odmah, nam je sumnjivo čim nešto takvog naziva. I onda smo išli googlati na internet i naravno sve kreće lijepo, mentalno zdravlje. Ona. I onda tek dok zrolate na kraj tog nekakvog njihovog konferencije, nešto što su imali, nađete Stulhofera, nađete rodnu ideologiju, LGBT i tako dalje. Dakle, oni će to zamaskirati u nešto. Naš Martin je bio jedini u razredu koji nije išao na to, jer mi nismo dali potpis, malo se bunio, jer kao svi idu, kaj će on sad za vrijeme sata to raditi. Ali na kraju je bio zadovoljan jer su ovi govorili da je grozno, da je glupo, da je dosadno, da je... Tako da je on na kraju dobro prošao u svemu tome. Evo, puno vam hvala, pa evo pozivam vas kogod može u ime svih nas da dođete ovoga sutra, znači najbolje oko 9:30 kad ćemo dijeliti letke zastupnicima i treba nas biti što više danas, da se vidi da nas ima i onda u 10:00 je tiskovno. A još ćemo vam onda javiti za Facebook stranicu kad ju pokrenemo, kad ćemo imati ovaj sadržaj od sutra. Evo, hvala puno. Mislim da ste mogli problem osvijetliti i osvijestiti sa svih strana i da ne možete ravnodušnje otići iz ove dvorane. Molim vas, animirajte druge. Pričajte o tome sa svojim susjedima, prijateljima, rodbinom. Ovo mora ići van. Ako djecu nećemo zaštititi, kakva nam je budućnost? Evo, hvala vam lijepa. Evo, možemo samo još jedan trenutak, ako dopustite i ako dopušta vrijeme. Imamo tu i tekst koji nam je na traženje naše, odnosno zamolbu naše kolegice iz društva, poslao gospodin Herman Vukušić. Pa bi ona mogla pročitati njegovo mišljenje o ovome, ovakoj lektiri. Poštovana gospođo Tadić, čast mi je i zadovoljstvo priključiti se vašoj poštovanoj inicijativi te ovim putem dati svoj osobni doprinos. Na osnovu predočenih ulomaka izbornih dijela za lektiru u osnovnoj i srednjoj školi moje stručno mišljenje je sljedeće. Ministrica Divjak u obrazovni kurikul uvodi pornografiju na mala vrata. Što se tiče utjecaja pornografskih sadržaja na psihosocijalni i psihoseksualni razvoj djece i mladih, naglasit ću samo nekoliko nespornih znanstvenih činjenica koje govore same za sebe. Živimo u vremenima kada je djeci pornografski sadržaj gotovo slobodno dostupan putem interneta i društvenih mreža. Upravo iz tog razloga škole i obrazovne institucije trebaju biti mjesto gdje će se djecu pripremati za život u jednom takvom svijetu, a ne ih dodatno izlagati seksualno neprimjerenim sadržajima i tako vršiti hiperseksualizaciju još psihosocijalno nezrele populacije. Pornografija u djece i mladih adolescenata dokazano utječe na porast učestalosti ranije seksualne aktivnosti visokog rizika u smislu nekorištenja sredstava za zaštitu od prijenosa spolnih bolesti.
samo ilustracije radi, u posljednjih 10 godina incidencija HPV virusa koji je spolno prenosiv u djevojčica srednjoškolske dobi već je i onako u zabrinjavajućem porastu, a zaraza istim je značajan čimbenik rizika za razvoj karcinoma grlića materice u kasnijem životu. Izlaganje seksualno neprimjerenim sadržajima povezano je i s porastom vršnjačkog nasilja, kao i sa pojavom obiteljskog nasilja u kasnijoj životnoj dobi. Ovih dana smo svjedoci kako se cijela Vlada Republike Hrvatske dovela u poziciju da je u zagradi, uz nemalu dozu osobne probičbe, zatvorena zagrada, zbog obiteljskog nasilja proziva jedna, pod navodnicima, dramska umjetnica, a sa druge strane ista ta vlada dopušta kurikul u kojem postoje sadržaji visokog rizika za razvoj obiteljskog nasilja. Posljednje, ali nikako ni najmanje važno, opisi homoseksualnih odnosa u spomenutim primjerima izborne lektire mogu imati štetan učinak po psihoseksualni razvoj djece koja u svojem unutarnjem psihičkom svijetu imaju pitanja i fantazije o svojem seksualnom identitetu. Pitanje spomenute seksualne svjesnosti djece u ogromnoj većini slučajeva završava poistovjećivanjem sa njihovim biološkim spolom. Nametanje opisa istospolnih seksualnih odnosa u izbornom štivu u skladu je sa, pod navodnicima, znanstvenim idejama o poticanju djece u dobi od 10 do 15 godina da putem hormonalne terapije ili kirurškog zahvata promijeni svoj spol. Sa poštovanjem, Herman Vukušić, doktor medicine.